ono što je jezička tradicija, naravno prije svega je usmjereno u našim savremenim prilikama i vezano za naše potrebe, ka zahtjevima normiranja, što preciznijega i znanijeg normiranja jezika. Mi, kad je riječ o bosanskom jeziku, imamo normu, često se to u javnosti malo protura da ne postoji, ona postoji itekako, što ne znači da se ona ne može i ne treba poboljšavati. I upravo ovaj rad koji je u toku, kad je riječ o normiranju bosanskog jezika, govori o tome da je normiranje zapravo jedan neprekinuti proces. Znači, s vremena na vrijeme jezik se dorađuje, jezik se brusi, u njemu samome se događaju izmjene, ali te izmjene ne stimuliraju lingvisti, filolozi, pa čak ni piscima da oni imaju kreativni odnos prema jeziku i tako dalje. Međutim, mi smo s vremena na vrijeme dužni tu normu dorađivati, jer postoje takozvane jezičke tendencije koje se vremenom toliko nakapaju, da tako kažemo, da norma mora praviti određene ustupke. Savremena bosnistika je upravo zbog potrebe za dorađivanjem norme, za preciziranjem norme, u stanju i u situaciji, zapravo obavezi prije svega, da ono što se nakapalo u njenim znanjima i saznanjima, naučnim, stručnim pa i normativističkim, sada u ovoj fazi pretoči u jednu precizniju, jasniju i upotrebljiviju normu bosanskog jezika. A sve to o čemu sada govorim usmjereno ipak ka izradi pravopisa bosanskog jezika, novoga ne u smislu novoga reformatorskog nikako, nego ovih dorada, zato što je naš čovjek nekako naštiman na pravopis, na tu ortografsku normu, pri čemu često se događaju velike zabune, traži se ono što je ortoepska norma, nema u pravopisu, nema u pravopisnom rječniku, pa se onda okrivljuje ili pravopis i rječnik i tako dalje. Ali eto, mi smo sada u prilici, znači u narednih nekoliko godina, da uradimo rječnik koji ne odstupa od tradicionalnog načina izrade pravopisnog rječnika koji je, recimo, urađen 1960. godine. Pazite, mi često zaboravljamo da je pravopis srpsko-hrvatskog jezika 60. kao rezultat novosadskog književnog dogovora iz 54. godine urađen na jedan filološki vrlo, vrlo korektan način. Druga je stvar što je on neznanje, zanemarivanje i bosansko-hercegovačke sredine i tako, to je uobičajeno zajedno s ovim rječnicima, ali mi, znači, pri izradi novog pravopisa ne bježimo od tih provjerenih metoda. Pogotovo kad je riječ o boljem preciziranju ortoepske norme bosanskog jezika. Govorne norme. Jer naš čovjek uporno miješa i ortografsku i ortoepsku. On to ne razdvaja. Mi ne možemo kriviti to našeg čovjeka što škola naša nije obučila djecu, učenike, studente da jasno razdvajaju ortografsko od ortoepske. I on to sve traži u jednome i mi smo dužni precizirati odnos, objasniti šta je to ortografska, šta je ortoepska norma i u pravopisu, odnosno u pravopisnom rječniku, dati kompletno materijal i građu gdje će u 95% najmanje slučaje, ostavljamo za svaki slučaj 5, svaki novinar, svaki čovjek koji se koristi standardnim jezikom, ako hoće, prelistavanjem odmah naći odgovor na te jezičke dileme. Mi to, znači, možemo danas, mi smo zato okupili taj kadar, s tim što će nam teškoće jedino biti u tome kako ćemo materijalno ići s tim, to je uobičajeno, o tome ne možemo sada razgovarati. Ali eto, norma bosanskog jezika se sve jasnije ukazuje, a to kako će se riješiti društveni mehanizmi, obaveze primjene te norme u javnoj komunikaciji, to znači prije svega se tiče medija, i kako će se, što je još važnije, to sve rješavati usmjereno ka školskoj praksi, ka boljem, znanijem, stručnijem, korektnijem prema našoj tradiciji bosanskoj jezičkoj to riješiti u školi. I šta ćemo mi sve morati raditi da bismo doživjeli, ipak ako doživimo, ili generacija ova koja je sad na snazi, da se napokon nastava maternjeg jezika bosanskog u školama u Bosni i Hercegovini postavi na temelje zdrave, bez kompleksa, bez odbojnosti, bez predrasuda. I kadar koji će prenositi ta znanja da bude dovoljno sposobljen i dovoljno sposoban da primjenjuje normu jednog jezika koji je bosanski.